Halo, tu malo naprijed koja je stotna metara, tamo i to je kraj općine. To je baš i bio. Ovdje je Sveti Ivo završni udarac pokupio na sebi. Malo se ne sveta, stvarno sam ono malo radilo. Ajmo ciksati. Ja. Jel to će mi nikad? Najprije, neko brašno. Daj germu od. Jedan paketić germe, Ja sam Klementina Karanović, načelnica općine Majur. U jučerašnjem potresu u našim selima Veliko Krčevo, Svinica, Graboštani, Stubalj, Majur, Mračaj, Hrastovac, Meminska, imamo na stotine oštećenih kuća, dimnjaci su popadali, uništili crijepove, društveni objekti, crkva su stradali, a o gospodarskim objektima trenutno ne gledamo uopće, ni ne razmišljamo. Pokušavamo, hitno što nam je potrebno, potrebni su kranovi, vatrogasci s ljestvama da pomognu ljudima, da ljudi mogu prespavati, da im ovi krovovi kuće ne kisnu. Imamo nekoliko ljudi kojima su kuće detaljno puno uništene. Zahvaljujemo se svima na pomoći, u prvom redu saborskoj zastupnici Marijani Petir, koja bi dva dana nam pomaže, organizira, svim načelnicima, gradonačelnicima širom Hrvatske koji šalju pomoć i novčanu i materijalnu. Evo, puno hvala svima što mislite na nas i svim prijateljima. Evo, imamo na terenu i statičare i električare koji su došli, osim naše općine, dosta je stradala i susjedna općina Donji Kukuruzari, gdje situacija izgleda još i gora kod nas.